zahvaljujem svim sudionicima ovog našeg nastavka sjednice, neformalne sjednice Odbora za zaštitu okoliša. Smatramo da svojim dolaskom i sudjelovanjem na ovaj način otvoreno prema javnosti smo ispunili zapravo svoju zadaću i razlog dolaska. Nekima koji su očekivali odgovore mogli su ih dobiti, oni koji su željeli postavljati pitanja mogli su postavljati pitanja, da su htjeli, oni koji su htjeli su ih danas i postavili. Ona pitanja koja imaju svoje odgovore danas smo ih čuli. Čuli smo i ono što će se u budućnosti mijenjati, čuli smo i što misle gradonačelnik i župan o stvarnoj situaciji u Gospiću i Ličko-senjskoj županiji. Čuli smo i dobar primjer kako percepcija, a naročito u politici percepcija bitna, može izazvati i histeriju i probleme oko nekih nedvojbenih činjenica koje su ovdje dokazane, a to je da postoji ozbiljna opasnost za zdravlje ljudi, a da će nadležne službe i hrvatska vlada poduzeti sve one mjere koji su na raspolaganju kako bi ovaj problem bio što promptnije, u što kraćim rokovima riješeni, da se otkloni svaka sumnja i osnova za zabrinutost građana Gospića i Ličko-senjske županije. Zahvaljujem ministar.